Poštovani gledatelji, pozdravljam vas iz Dervente iz Bosne i Hercegovine. Nalazimo se na području župe Svetog Juraja Mučenika, koja se nalazi u Derventskom dekanatu, Plehanskom arhidžakonatu i u vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Derventski dekanat prije Domovinskog rata brojio je oko 49.000 katoličkih vjernika, a danas ih je manje od 1.000. Na području župe Derventa prije rata živjelo je 8.800 vjernika, a danas ih je 224, kaže župnik Filip Maršić. Grad Derventa nalazi se u središnjem dijelu Bosanske Posavine, na desnoj obali rijeke Ukrine, uz cestu Slavonski Brod Doboj i u drugom smjeru Modrića Banja Luka. Hrvatski Caritas je 2007. godine pokrenuo akciju Tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Tom akcijom hrvatski su biskupi i svi vjernici odlučili pokazati kako su blizu svojoj subraći i svojem hrvatskom narodu, ali i svim drugim narodima koji žive u BiH. Tjedan solidarnosti održava se između druge i treće korizmene nedjelje. Nositelj akcije je Hrvatski Caritas u suradnji s Caritasom Bosne i Hercegovine. U proteklim godinama financirano je nekoliko stotina projekata iz područja obrazovanja, socijalne skrbi i poticanja socijalnog poduzetništva, te više projekata Caritasove mreže u Bosni i Hercegovini. Geslo ovogodišnjeg 10. po redu Tjedna solidarnosti je: budite svi jednodušni, puni su osjećanja i bratske ljubavi, milosrdni, ponizni. Zato se i vi, poštovani gledatelji, možete uključiti molitvama ili možete podržati akciju pozivom na donacijski broj 060-9010. A sve podatke imate na web stranici Hrvatskog Caritasa i u svojim župama. Misno slavlje prenosimo iz župne crkve Svetog Juraja Mučenika. Crkva je tijekom Domovinskog rata bila srušena u cijelosti. Nakon rata je obnovljena i dobila je svoj predratni izgled. Župom upravlja diecezanski svećenik velečasni Filip Maršić. Župi Svetog Juraja Mučenika pripadaju sljedeća naselja: Agići, Baščari, Bišnja, Detlak, Derventa, Derventski Lug, Lug Donji i Gornji, Jasenci, Kalenderovci, Ljupljanice, Miškovci, Polje i Živinice. Misu će predvoditi vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Propovijedat će predsjednik Hrvatskog Caritasa i varaždinski biskup monsignor Josip Mrzljak. Po prvi put tu su svi ravnatelji Caritasa. Ravnatelj Caritasa Bosne i Hercegovine monsignor Tomo Knežević, ravnatelj Caritasa vrhbosanske nadbiskupije velečasni Mirko Šimić, ravnatelj Caritasa Mostarsko-Duvanske i Trebinsko-Mrkanske don Ante Komadina, ravnatelj Caritasa Banja Lučke biskupije monsignor Miljenko Ančić. Tu su i ravnatelj Hrvatskog Caritasa monsignor Fabijan Svalina i derventski župnik Filip Maršić, te više svećenika. Iz Zagreba su došla 4 autobusa vjernika, predstavnici zavičajnih udruga i branitelja. Mnogi su došli osobnim automobilima iz Hrvatske. Tu je i hrvatski konzul iz Mostara Dragan Matijević, te potpredsjednik Republike Srpske iz reda hrvatskog naroda Josip Jerković. Pjevanje predvodi i animira časna sestra Petronila Kovačević. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, radostan sam da je danas u Derventi crkva puna. Sve vas iskreno pozdravljam koji ste došli iz različitih dijelova svijeta za današnju svetu misu. Pozdravljam sve gledatelje Hrvatske radiotelevizije diljem svijeta, a među njima posebno pozdravljam naše Dervenčane koji danas nisu mogli biti s nama. Pozdravljam danas ovdje naše drage goste. Danas su ovdje s nama svi direktori Caritasa naših biskupija u Bosni i Hercegovini. Također tu je i ravnatelj Caritasa
gospodin Fabijan Svalina iz Republike Hrvatske. Pozdravljam ravnatelja Caritasa Bosne i Hercegovine, monsignora Tomu Kneževića. Pozdravljam direktora Caritasa Banjaluške biskupije doktora Miljenka Aničića. I pozdravljam direktora Caritasa Mostarske biskupije doktora Antu Komadinu. Pozdravljam braću svećenike i sve vas, dragi vjernici. A posebno pozdravljam biskupa Varaždinskog, monsignora Josipa Mrzljaka, presjednika Caritasa Republike Hrvatske, koji će danas evo propovijedati na ovoj svetoj misi. I na kraju našega nadbiskupa uzoritog kardinala Vinka Puljića, koga molim da započne ovo misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Hvala lijepo, dragi župniče, na pozdravu. Ja od srca pozdravljam ovdje brata u biskupstvu, sve ravnatelje Caritasa, sve svećenike, sve vas ovdje prisutne u crkvi koji ste danas došli izraziti solidarnost sa crkvom ovdje u ovom dervenskom kraju. Sa župom u Derventi, na čelu sa župnikom i sa cijelim pukom u ovom dervenskom kraju. Zahvaljujem i ja televiziji koja će uprisutniti ovo slavlje u javnost. Na poseban način želim spomenuti da je ovo 10. godina kako Hrvatska biskupska konferencija sa Hrvatskim Caritasom izražava solidarnost crkvom i narodom u Bosni i Hercegovini. Hvala im na toj blizini i ovo je danas nedjelja te solidarnosti i želimo probuditi taj duh solidarnosti u nama i među nama. Zato pozivam da na početku pokajemo se za svoje grijehe i skrušenim srcem slavimo u svetu misu i da rastemo u duhu solidarnosti. Ispovijedam se. Milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Bože, izvore milosrđa i sve dobrote, odredio si lijek našim grijesima, post, molitvu i djela ljubavi. Priznajemo da smo griješni, savjest nas optužuje, molimo te, iskazuj nam uvijek svoje milosrđe. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvo Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen.
Ja jesam, posla me k vama. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Mojsije je pasao ovce svoga tasta Itra, Midjanskog svećenika. Goneći tako stado po pustinji, dođe do Horeba, brda Božjega. Anđeo mu se Gospodnji ukaže u rasplamtjeloj vatri iz jednog grma. On se zagleda. Grm sav u plamenu, a ipak ne izgara. Hajde da priđem, reče Mojsije, i promotrim ovaj veličanstveni prizor zašto grm ne sagorjeva. Kad Gospodin vidje gdje prilazi da razmatri, zovne ga iz grma. Mojsije, Mojsije. On se javi. Evo me. A Gospodin će mu. Ne prilazi ovamo. Izuj obuću s nogu, jer mjesto na kojim stojiš, sve to je tlo. Ja sam, nastavi Bog tvoga oca, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev. Mojsije zakloni lice, bojao se u Boga gledati. A Gospodin nastavi. Vidio sam, vidio nevolju naroda svoga u Egiptu i čuo mu tužbu na tlačitelje njegove. Znane su mi muke njegove, pa siđoh izbaviti ga iz šaka egipatskih i odvesti ga iz te zemlje u zemlju dobru i prostranu, zemlju kojom teče mlijeko i med. Na to Mojsije reče Bogu. Ako dođem k Izraelcima, pa im kažem, Bog otaca vaših poslao me k vama, i oni me zapitaju, kako mu je ime, što će im odgovoriti? Bog reče Mojsiju, ja sam koji jesam, i nastavi. Ovako kaže Izraelcima, ja jesam, posla me k vama. Još reče Bog Mojsiju, kaže Izraelcima ovako, onaj koji jest, Jahve, Bog otaca vaših, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev, poslao me k vama. To mi je ime dovijeka, tako će me zvati od koljena do koljena. Riječ je Gospodnja. Milosrdan je.
Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ne bih htio da budete u neznanju. Oci naši svi bijahu pod oblakom i svi prijeđoše kroz more i svi se na Mojsija krstiše u oblaku i u moru i svi isto duhovno jelo jedoše i svi su isto duhovno piće pili. A pili su iz duhovne stijene koja ih je pratila. Stijena bijaše Krist. Ali većina njih nije bila po volji Bogu, ta poubijani su po pustinji. To bijahu pralikovi naši, da ne žudimo zala kao što su žudjeli oni. Zato ne mrmljajte kao što neki od njih mrmljahu, te izgubiše od zatornika. Sve se to o njima kao pralik događalo, a napisano je za upozorenje nama, koje su zapala posljednja vremena. Tko dakle misli da stoji, neka pazi da ne padne. Riječ je Gospodnja. Obratite se, govori Gospodin, približilo se Kraljevstvo Božje. Slava tebi, Hriste Bože, Kralju slave vječite. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dođoše neki te javiše Isusu što se dogodilo s Galilejcima kojih je krv Pilata pomiješao s krvlju njihovih žrtava. Isus im odgovori, mislite li da ti Galilejci je tako postradaše bijahu grešniji od drugih Galilejaca? Nipošto, kaže vam, nego ako se ne obratite, svi ćete slično propasti. Ili onih 18 na koje se srušila kula u Silaomu. Ubila ih, zar mislite da su oni bili veći dužnici od svih Jeruzalemaca? Nipošto, kaže vam. Nego ako se ne obratite, svi ćete tako propasti. Na to im pripovjedi ovu prispodobu. Imao netko smokvu zasađenu u svom vinogradu. Dođe tražeć ploda na njoj i ne nađe, pa reče vinogradaru. Evo, već 3 godine dolazim i tražim ploda na ovoj smokvi i ne nalazim. Posjeci je. Zašto da iscrpljuje zemlju? A on mu odgovori. Gospodaru, ostavi je još ove godine, dok je ne okopam i ne pognojim. Možda će u buduće ipak roditi. Ako li ne, posjeći ćeš je. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dragi kardinale Vinko, draga braćo svećenici, draga braćo i sestre, kada se mi ljudi međusobno upoznajemo, dođemo jedan drugome, pružimo ruku i kažemo svoje ime. To je moje ime, po kojem me možeš prepoznati. Možda dodamo i prezime, dodamo i mjesto odakle smo, da bismo se još više mogli upoznati i međusobno zbližiti. U prvom čitanju čuli smo kako i Bog dolazi čovjeku upravo na taj način. On dolazi u gorućem grmu pred Mojsija, a Mojsije pita što ću reći, kako ti je ime? A Bog govori, ja sam koji jesam, ja sam Jahve. Ali dodaje dalje, ja sam i Bog vašega praoca Abrahama. Na drugim mjestima čuti ćemo kako govori, ja sam i onaj koji sam vas izveo iz egipatskog ropstva. Nemojte misliti
da ste vi to učinili, nego ja sam to učinio. Ja sam vas vodio. Ja želim biti s vama. Bog pruža prijateljsku ruku čovjeku. Čovjek da kako može tu ruku prihvatiti, može je odbiti, može je zanemariti, kao što i neki čovjek, kada mu mi nudimo možda svoje prijateljstvo, može odbiti, može reći to ne želim. U ovoj godini jubileja Papa Franjo želi da mi upravo još više upoznamo tko je taj naš Bog. Da li je to možda neki nepoznati negdje u svemiru ili je on nama blizu. I zato nam je rekao, Boga možete upoznati najviše onda kada ga pratite u njemu samom, u njegovoj objavi u Isusu iz Nazareta. U tom licu Isusa iz Nazareta možete upoznati Boga, najviše. Evo i zato mi zaista slušamo Božje riječi, slušamo što nam Bog govori po čovjeku iz Nazareta, Isusu Kristu. Dakle, Bog nije mogao doći bliže nego što je nama došao, upravo u Isusu iz Nazareta, koji nam govori. Koji nam govori danas, nakon više od 2000 godina, nakon što više ne hoda ovom zemljom, ali opet je prisutan među nama, evo i ovdje danas smo ukupljeni upravo u njegovo ime. Vjerujemo da je on s nama prisutan i vjerujemo da njegove riječi nisu samo prošlost, nisu samo sjećanje, nego da su njegove riječi sadašnje, da njegove riječi vrijede. Možda će netko primijetiti i reći, pa Božje riječi, to je tako staro, a mi smo ljudi napredni, mi puno toga znamo, puno toga smo novoga naučili, to je nešto zastarjelo. I možda prolazimo pokraj te pružene Božje ruke i ne želimo je zapravo prihvatiti i upoznati. No, okupljamo se posebno, evo, nedjeljama da bismo slušali njegovu riječ. Čuli smo upravo u evanđelju, odlomku današnjega evanđelja, kako Isus razgovara sa svojim učenicima o dnevnim nekim situacijama. Događale su se i tada neke nesreće, srušila se neka kula, poginuli su ljudi, u ratovima su neki stradali, kao i danas. Zar mi ne čujemo isto tako često puta, dogodila se neka nesreća, stradali su neki ljudi, pitamo se zašto, zašto baš oni. Isus kao da čuje on to što se govori, on živi sa čovjekom. On živi u svojem vremenu i kaže, da, to je nesreća, ali pazite, može se dogoditi još veće zlo. Možete i tako još više od ovoga propasti. Možete propasti zauvijek. I zato on kaže, obratite se i vjerujte meni, vjerujte evanđelju. Što zapravo znači to obratiti se? Obratiti se znači okrenuti se. Okrenuti se od nekih svojih ljudskih razmišljanja, svojih ljudskih stavova i prikloniti se Božjim stavovima. Često puta mi ljudi imamo neka svoja mišljenja i mi bismo željeli nekako drukčije. Mi bismo željeli kada nam netko učini zlo, da ja njemu odmah to vratim. Željeli bismo nekada učiniti po svome, po ljudskome, ali on kaže ne, ali onda se obratite i vjerujte da je ovo istina, da je evanđelje istina. Dakako, mi smo svjesni i svoje grešnosti, i svoje slabosti i zato smo čuli u zbornoj molitvi danas na početku koji je lijek našim grijesima. I u toj molitvi čuli smo da je lijek post, molitva i djela ljubavi. Post. Post nije samo odricanje od hrane. Post je odricanje od mnogo, mnogih stvari koje su nama možda potrebne i dobre, ali se odričemo u korist drugih. Jednostavno možemo kratko reći, post je izlaženje iz našega ja, iz našega ega. I mi želimo vidjeti i druge ljude kraj sebe. Želimo vidjeti one koji su možda potrebni, naše blizine, naše pomoći. Možemo se odreći našega vremena i posvetiti ga za drugoga. Koliko ima i govori se često puta upravo o volonterima, onima koji dobro žele nešto besplatno učiniti za drugoga. Žele se odreći nekog svog vremena i darovati ga za nekoga drugoga, pomoći nekome. Pomoći onima kojima je ta pomoć potrebna. Dakle, post možemo zaista gledati malo šire nego samo odricanje od hrane. Nego uvijek gledamo da se nečega odričemo u korist nekog drugog. Druga stvar je molitva.
Molitva je neprestano povezana s Bogom. U molitvi mi zapravo onda promatramo i razmišljamo o našemu životu, o tome kakvi smo mi kršćani i dolazimo pred Boga i molitvu kažemo da je to razgovor s Bogom. Mi s Bogom razgovaramo. Molitva nije samo izgovaranje neke riječi koje ćemo govoriti na pamet, nego često puta je ta molitva u šutnji. Ta molitva je zaista razgovor, ta molitva su pitanja. I ta molitva je nekako gledanje na samoga sebe da vidimo i svoje slabosti i svoju nemoć i da osjetimo u toj molitvi upravo potrebu Božjega milosrđa. Papa Franjo govori o tome kako je Bog neizmjerno milosrdan, a mi kao da ne tražimo to Božje milosrđe. Zapravo, mi nismo svjesni toga kako nam je milosrđe potrebno. Kako mi zapravo pri tom upoznavanju s Bogom, kada On dolazi k nama i kaže ja sam Bog tvoj, a mi kažemo a ja sam, dragi Bože, obećan čovjek, ja sam slab čovjek, ja sam grešan čovjek, ja želim tvoje pomoći, ja ne mogu bez tebe. To je zapravo molitva. I treća stvar u molitvi, to su djela ljubavi. Tu se zapravo vidi koliko je naša vjera djelo. Koliko ona nije samo možda neka ideologija, nije samo možda neke riječi koje ćemo mi ispovijeti, nego koliko je zapravo naša vjera djelotvorna, koliko se ona pretvara u djelo. To su ta djela ljubavi. To je, kratko možemo reći, karitas. I upravo danas, kada na neki način slavimo upravo taj karitas, i mi u Hrvatskoj i ovdje u Bosni i Hercegovini, kada nastojimo i želimo biti povezani međusobno, želimo jedni drugima pomagati, često puta ta pomoć je, evo ovako, zajednički susret, zajednička molitva, da nitko od nas se ne osjeća da je zaboravljen, da je sam. I tu vidimo onda ljubav na djelu. I u lijepoj riječi, i u susretu, ali isto tako i u nekoj materijalnoj pomoći, kada želimo pomoći onima koji su siromašni, koji su siromašniji od nas. Ne možemo reći da bi itko od nas možda bio u nekom izobilju, u nekom bogatstvu, da ima neke suviške svoje, nego jednostavno želimo podijeliti ono što imamo, želimo se prepoznati međusobno kao braća i sestre. I to je onda, to su ta djela ljubavi sasvim konkretno. I naša vjera zaista postane onda nešto sasvim konkretno. Evo, to znači obratiti se. To znači ono na što nas Isus poziva i da donesemo onda neki plod kao ona smokva koja nije donosila roda, ali su onda rekli vinogradari, ali dobro, još malo pričekajmo, pa možda ipak donese rod. Tako da nikada nije kasno obratiti se. Nikada nije kasno pokušati donijeti neki rod, živjeti kao kršćanin, živjeti kao vjernik. Evo, neka nam ovaj naš nedjeljni susret, taj najstariji kršćanski blagdan. Prvi kršćani nisu imali druge blagdane osim nedjelje. Nedjeljom bi se sastajali zajedno na molitvu, zajedno na svjedočenje vjere i zajedno na ohrabrenje jedni drugima u vjeri. To želimo i mi danas ovdje, ovom svetom misom. Želimo jedni druge ohrabriti u vjeri, učvrstiti svoju vjeru, da naša vjera zaista bude djelotvorna i živimo u njoj svaki dan. Amen. Hvala lijepo biskupu Josipu na upućene riječi i na njegov poziv iz Evanđelja. Obratimo se, obnovimo vjeru kao početak našeg obraćenja. Vjerujem u jednoga Boga. Ovo je sve stvoreno, koji je radi nas ljubio.
duha časti zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se, braćo i sestre, uputimo svoje iskrene molitve nebeskom Ocu. Učinimo to današnjim euharistijskim slavljem koje slavimo u tjednu solidarnosti kao zahvalu za sve dobre i plemenite ljude u Republici Hrvatskoj koji svojim nesebičnim darivanjem nadilaze sve ovo zemaljske granice kako bi preko Caritasa na svim razinama pomogli svima nama u Bosni i Hercegovini. Učinimo to svojim vjerničkim zazivom. Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Za papu Franju, sve naše biskupe, svećenike, redovnike i redovnice, učini ih osjetljivima za potrebe današnjeg čovjeka kako bi preko Caritasa zaživjela širina kršćanskog katoličkog srca u svim biskupijama i u svim župnim zajednicama. Molimo te. Gospodine, za crkvu u hrvatskom narodu, potakni sve njezine biskupije i župne zajednice kako bi iz dana u dan u njima rasla osjetljivost i odgovornost za ugroženog brata čovjeka, kako kod kuće, tako i u svijetu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve članove crkve u Hrvata, bez obzira na njihovo zvanje i poslanje, potakni ih na odgovoran odnos prema bratu čovjeku, koji svaki dan ispruža svoju ruku pred našim očima i pred našim vratima, kako bi se u svakome od nas probudilo konkretno milosrđe, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve naše bivše i sadašnje dobročinitelje tijekom rata i poraća, neka nikada ne posustaju u svome plemenitom poslanju pomaganja projekata Caritasa na svim razinama, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve današnje djelatnike Caritasa na svim razinama, učini ih odgovornima kako bi iz dana u dan u svojim obiteljima i na svojim radnim mjestima rasli kao ljudi i kršćani, te kako bi u njima potrebiti prepoznavali milosrdnog Gospodina, molimo te. Za sve one koji su se tijekom minuloga vremena svojim nesebičnim darivanjem ugrađivali u Caritas na svim razinama crkve u Hrvata, posebno tijekom minuloga ratnog i poratnog vremena, neka plod njihova iskrenog i nesebičnog darivanja i svjedočenja postane zalogom još kvalitetnije budućnosti Caritasa. Molimo te. Za sve naše pokojne, posebno za preminule dobročinitelje naših Caritasa i svih nas u Bosni i Hercegovini, nagradi njihovo nesebično darivanje i budi im blag i milosrdan sudac, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kratko je šutnji, ključite osobnu nakanu. Što posebno molite pod ovom svetom misom? Dobri Oče, iskreno smo ti iznijeli svoje zahvale i svoje iskrene molitve za karitativno djelovanje crkve u hrvatskom narodu, posebno u ovom tjednu solidarnosti. Puno toga ostalo je u našim srcima neizrečeno, a što smo ti željeli glasno reći, pogledaj nas i usliši nas po Kristu Gospodinu našemu.
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Gospodine, povoj nam žrtvi, oprosti grijehe i pomozi da i mi praštamo svojoj braći po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi i da te korizminim odricanjem častimo, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože. Odricanje kroti našu sebičnu narav, otvara nam srce za potrebne, po uzoru na tvoju dobrotu. I stoga zajedno s nebrojnim anđelima i mi te veličamo ovim hvalospjevom. Sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere.
Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike, tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom ove mjesne crkve Vinkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braći i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Bože naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koje živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružite mir jedni drugima.
evo jagnjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjčinu. Oh,
Pomolimo se. Gospodine, već na zemlji nahranio si nas kruhom s neba i dao nam zalog onoga što još ne vidimo. Smjerno te molimo, što sada u otajstvu slavimo, nek se ostvari u punoj istini. Po Kristu, gospodino našemu. Amen. Molimo za uspjeh naše vrhbosanske sinode. Oče nebeski, ti si nam po svome sinu u znaku križa bio prepoznatljiv stijeg u svim kušnjama i nevoljama kroz našu dugu i burnu povijest. Danas proživljavamo nova iskušenja i izazove. Zato molimo snagu i svjetlu Duha Svetoga, neka Duh Sveti veća našu ljubav prema tebi i prema našoj mjesnoj crkvi, da bismo vjerom, čvrstom nadom i nesebičnom ljubavom kroz sinodu pristupili obnovi svega u Kristu. Neka nas u našem hodu, u novosti života, prati i zagovara blažena Djevica Marija, Majka Crkve, po Kristu gospodinu našem. Draga braćo i sestre, dragi vjernici, evo na kraju ove svete mise želim posebno zahvaliti Hrvatskoj televiziji koja je putem medija širom svijeta poslala poruku zajedništva, mira i tolerancije iz Dervente. Posebno zajedništva nas Hrvata s oba dvije strane rijeke Save. Zahvaljujem gospodinu Milanu Bandiću koji je dao autobuse da naši Dervenčani mogu doći ovdje danas u Derventu. On nije s nama, ali nas sigurno gleda na televiziji. Hvala svim političarima, da ih ne spominjem sada po imence, koji su danas iskazali zajedništvo s nama. Volio bih da budu zajedno s nama u obnovi, jer to nam je važnije. Zahvaljujem braći svećenicima i još jednom hvala ocima biskupima koji su danas ovdje zajedno s nama. Hvala vam lijepa svima i neka nas sve prati obilje Božjeg blagoslova i mira. Pridružujem se zahvalama župnikovim i želim da ovaj blagoslov koje sada zazivamo na sve vas ovdje prisutne, kao i na sve one koji nas prate preko elektronskih medija, ispuni naša srca da ostvarimo svoje kršćansko poslanje živeći solidarnost jedni s drugima u Božjem milosrđu. Gospodin s vama. Bude ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Stop.
godine završimo direktan prijenos par uputa ispred naše crkve, kako bi to bilo u Derventi. Poštovani gledatelji, sudjelovali ste u prijenosu euharistijskog slavlja iz župne crkve Svetog Juraja Mučenika u Derventi. Misa je održana kao dio akcije Hrvatskog Karitasa, tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u Bosni i Hercegovini. Poštovani gledatelji, i vi možete podržati ovu akciju molitvom ili materijalnom pomoći. Podsjećam vas kako odmah nakon mise možete gledati emisije Biblija i pozitivno, a poslije podne u 15.50 sati pogledajte emisiju Mir i dobro. Iduće nedjelje 6. ožujka u 10 sati pratite izravni prijenos mise iz župe Blaženog Alojzija Stepinca u Kutinskoj Slatini. Ostanite i dalje uz program Hrvatske televizije i emisije religijskog programa. Poštovani gledatelji, želim vam obilje dobra i hvala na pažnji.